opera Lovro Milanović rečeno je danas na misnom slavlju u Donjoj Tramošnici svoju predanost idealima hrišćanske pravde i katoličkog svjetonazora svjedočio je i vlastitom krvlju. Poginuo je od ruke činovnika otomanske vlasti u Bosni i Hercegovini prema predanju zbog toga što pri susretu s njim nije sišao s konja kako bi ga ispoštovao prema važećim pravilima u vrijeme turske vlasti. Fraj Joso Oršolić, župnik u Donjoj Tramošnici, naglašava da je današnji događaj čin u kanonskom procesu za proglašenje ovog pripadnika Franjevačke provincije Bosne Srebrene blaženim i svetim. Već od 2014. od kada je fra Lovro proglašen slugom Božjim i kada je pokrenut proces, kanonski proces proglašenja blaženim i svetim, mi nastojimo okupljati vjernike, posebno ovdje u Donjoj Tramošnici, iako ima mlada nedjelja u Turiću, odnosno na fra Lovrenome groblju, hodočastimo iz naše župe svakog trećeg u mjesecu, jer je mučenička smrt fra Lovrena bila 3. veljače. I uz to jedno hodočašće molimo za proglašenje blaženim i svetim. Taj dan imamo i zavjetnu svetu misu, a posebno evo obilježavamo njegovu obljetnicu. Fra Oršolić naglašava da je ovo i godišnjica mučeništva jednog pregaoca istine i pravde koju hrišćanstvo i katolička crkva propovijedaju, jer je fra Lovro Milanović i u činu stradanja nosio sveto pričešće bolesniku. Fra Lovro je 3. veljače, na današnji dan 1807. godine, mučenički stradao u Starom selu, to je sadašnja župa Turić. I od tada se, postoji taj glas svetosti ili fama sanctitatis, jer su mnogi doživjeli ozdravljenje na njegovom grobu. Jedno od prvih ozdravljenja se spomine da je jedan mladić, gluho nijem inače, zaspao kao pastir, zaspao na njegovom grobu, kad se probudio i čuo je i progovorio. I još mnoga druga svjedočanstva imaju. Župnik u Donjoj Tramošnici Joso Oršolić vjeruje da će proglašenje fra Lovre Milanovića za blaženog i sveca biti uskoro i najavljuje velike događaje tim povodom. Fra Janko Ćuro predvodio je današnje misno slavlje u Donjoj Tramošnici. Ovdje, ja zaista ovdje moram to reći na glas, prelijepoj Tramošnici, međutim, kao što sam malo sinoć prošetao, pustoj, međutim, kad mi malo pogledamo kroz povijest, evo i u fra Lovrno vrijeme prije 200 godina i danas, znači ja vjerujem da ćemo uz molitvu i napore koje svi trebamo činiti, ovo mjesto opet učiniti mjestom života, mjestom ljubavi, mjestom života u vjeri, ali suživota i života sa svima onima s kojim nas je Bog posadio na ovo mjesto. Misnom slavlju u Donjoj Tramošnici prisustvovao je i potpredsjednik Republike Srpske iz reda hrvatskog naroda Davor Pranjić. Mi ćemo svakako svu svoju energiju i snagu usmjeriti kako bi opstojnost Hrvata ovdje bila što bolja, kako bi uvjeti svih onih povratnika koji su nekad bili ovdje bili što bolji. Evo, ova mladost iza nas nam daje svakako dodatnu snagu kako bi što više i sa što većom energijom podupirali sve projekte koji su od, prije svega i od općeg interesa, ali i od interesa za hrvatski narod, odnosno za povratnički narod ovdje u Republici Srpskoj. To je danas Tramošnica, općina Pelagićevo. Povratak Hrvata u Republiku Srpsku za nas je pitanje od izuzetnog značaja, dodao je Pranjić, ali svakako i podizanje kvaliteta života na svakom drugom mjestu u Bosni i Hercegovini. Načelnik opštine Pelagićevo Slavko Tešić istakao je danas u Donjoj Tramošnici da je Pelagićevo kao lokalna zajednica rijedak primjer suživota u Bosni i Hercegovini. Evo, danas ovdje u Donjoj Tramošnici smo na obilježavanju mučeništva fra Lovre i ovo je sigurno jedna prilika da zajedno sa rukovodstvom i Republike Srpske i predstavnicima hrvatskog naroda i institucijama Republike Srpske pričamo o poboljšanju načina života ovdje ljudi u Tramošnici i u povratničkim mjestima. Mislim da je opština Pelagić pokazala jednu dozu brige za ovu populaciju, da mi više ne pričamo o nekom suživotu, jer čitava Republika i BiH znaju da se u Pelagiću živi u najboljem mogućem ambijentu, tako da mi ovdje samo možemo pričati o boljim uslovima života i sigurno da su to i neki projekti koji smo radili u protekloj godini na grobljima u Donjoj Tramošnici. Ove godine radimo u Gornjoj, radimo u Turiću, tako da samo možemo da pošaljemo iz Pelagićeva i danas iz Tramošnice jednu poruku da je Pelagićevo mjesto mira, suživota i sigurno jedna sredina od koje mogu i ostali da prepisuju.
Stanovnici Donje Tramošnice iskazali su zahvalnost svakome ko je danas došao da sa njima bude na ovom važnom događaju, ali i svima onima koji daju podršku njihovim htjenjima da iznova na svojim vjekovnim ognjištima uspostave život dostojan čovjeka.